Odmah za dobro jutro, prva kavica, evo poruka na šalici. Be happy. Be happy, kaže. Vidije, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, evo nas na kanalu Kripto Teme, jedna zanimljiva tema. jutros, međutim, ljudi, ne bi to bilo to da odmah ne kažem u kost na ovom kanalu, ništa ne smijete shvatiti kao financijski savjet, kao kripto savjet, ne daj Bože, zato jer ja ovdje samo pričam jedno svoje putovanje, jedno svoju osobnu priču, kome se sviđa, kome se ne sviđa, uopće me ne zanima, ništa se ne smije shvatiti kao savjet, kao financijski kripto savjet, ja nisam financijski niti kripto savjetnik, kripto tržište je rizično, svi projekti, svi koini, o čemu god ovdje pričam, već sam investitor u to, sve to već posjedujem, šta ćete vi s tim informacijama, šta ćete vi istraživati, šta ćete vi kupovati, jednostavno mene zanima i morate shvatiti ovdje ništa nije na govor. Stavim se baviti jednom kratkom temom, bavit ćemo se mi cijeli dan sa puno tema na www.cryptoteme.io, na naš portal, obavezno nas zapratite, pogledajte malo vijesti tamo, baš se trudim ovih dana, tako da to ćete sve kasnije. Međutim, sad pričamo o, o igri, o investiranju, o porazima, o Mark Novogracu, o Galaxy Digitalu, o pretvaranju poraza u pobjedu, o narativima, mislim da će biti jako interesantno, zato jer vi koji pratite malo duže i bolje ovaj kanal, vi znate prošle godine, pa u nekoliko navrata, u nekoliko navrata sam ja spominjao tu priču kako je Mark Novograd, onaj što je istetovirao Lunu na rame, ako se sjećate, kako je Mark izgubio preko 300 milijuna dolara na Luni. Moram ponoviti, 300 milijuna dolara. Zamislite vi ovdje na Balkanu, na prostoru XU, da je neko izgubio 300 milijuna dolara na nekom projektu 2022. i da je dalje u kriptu. Kako bi ga stručnjaci etiketirali i kako bi ga gazili, kako bi, ga, kako bi mu crtali čartove, razno razni stručnjaci, kako bi objašnjavali da taj nema pojma. 300 milijuna dolara, ne 300 dolara, 30 tisuća ili 300 tisuća, nego 300 milijuna poslovna odluka poraz. Kako bi ga definirali? Ne vjerujte tom čovjeku. Ne zna šta radi. Varalica, prevarant, bježite od njega. Mark Novograd, jao, šta se dogodilo? Mark Novograd je, uh, upravo su objavili izvješće, oni su u 2023. godini, sa svim svojim poslovnim potezima, vratili sve gubitke iz 2022. godine, sve su vratili gubitke i zaradili su dodatno 294 milijuna dolara. Svačate? 294 milijuna dolara su još zaradili i vratili sve gubitke. Kako? Pa tako jer nisu dopustili da im selo, da ih ulica definira, da ih neki tamo klošari definiraju. Ko su oni i što su oni? Oni znaju šta rade. Međutim, oni su svjesni u biznisu, nekad primiš gol. Nekad moraš primiti gol. Nekad si osuđen da primiš gol, nekad utakmica loše krene, primiš gol u prvoj minuti, što to znači da trebate se pokupiti s terena i odustati? Ne, to znači da treba igrati do kraja. Ako znaš koju igru igraš, ako znaš na kojem tržištu sudjeluješ, koju utakmicu igraš. I jednostavno, pustite to. Ne postoji čovjek koji nije promašio, ne postoji čovjek koji nije omašio. Ne postoji. I nije problem uopće izgubiti. Uopće nije problem izgubiti novac u kriptu. Problem je kad ne naučite na grešci, pa onda ponavljate greške. Samo vi griješite koliko god, ali ne ponavljajte greške, učite iz grešaka i bit ćete pametni, zreli, iskusni, stari i vučete sve bolje i bolje poteze u konačnici. Vjerujem da ćete i vi kao Mark profitirati i anulirati sve svoje primljene golove, sve svoje gubitke. Hvala vam lijepo i vidimo se na portalu. Zapratite nas malo.